Svi znate za mog najboljeg prijatelja kojega na ovome kanalu zovem Krešimir. Ako ne znate, to je u redu, jer sada znate. Krešimir i ja smo prije jedno dvije godine svaki dan išli van i samo se prepušavali. Ovo je jedna od zanimljivijih priča tog bujnog razdoblja. Išli smo drugu smjenu u školu. Ja sam se probudio, provjerio mobitel, otišao dolje popiti kavu, Ništa nisam jeo jer i dan danas ne jedem doručak i otišao gore i mislio da do škole imam slobodnog vremena. No, kada sam provjerio podsjetnik na mobitelu vidio sam da za taj dan imam prezentaciju za koju ne da nisam počeo raditi, nego niti ne znam o čemu moram raditi. No, imao sam tri sata do škole, tako da sam uspio to sve napraviti. Sranje počinje kada sam dobio poruku od Krešimira koji me pitao želim li ići s njim zapaliti prije škole. Naravno da sam odgovorio sa da. Vidite, ja mrzim prezentirati u školi. Par puta sam čak znao markirati taj sat u kojem moram prezentirati, ne zato što nisam napravio prezentaciju, nego zato što jednostavno ne volim prezentirati. Jednostavno se zaledim i da, znam da apsolutno nitko ne sluša što pričam tamo, ali svejedno. Ovaj sam se put napušio prije škole i mislio sam da će mi biti još 10 puta gore. Što je ali samo zato što sam ja tako mislio. Trava je psihodelik i utječe na vas kako se vi osjećate. Ako se dobro osjećate, osjećati ćete se još bolje, a ako se loše osjećate, onda obrnuto. Čestitam, upravo ste naučili više o travi nego što ćete u svih 12 godina školovanja. Ja sam imao tremu od prezentiranja generalno, pa je trava samo to učinila gorim. Kada je došao taj sad gdje moram prezentirati, ja sam skužio da ja to ne mogu, pitao profesoricu za toalet, otišao na kavu baš sa Krešimirom i poslao profesorici prezentaciju na team se na mobitel. Pošto ovo nije prvi put da sam markirao njen sat kada sam morao prezentirati, ona me nije niti pitala i samo mi upisala ocjenu manje kao i inače, koja je u ovom slučaju bila tri. To je čak i dobro ako uzmemo u obzir da sam temu o prezentaciji pročitao prije četiri sata i prezentaciju napravio prije dva. No, to je to od mene? Sada znate još malo više o meni, a to je da mrzim prezentacije. Volite li vi prezentirati u školi, pišite u komentarima. Ako vam se svidio video, ostavite like, pretplatite se ako ste novi na kanalu jer svaki dan izbacujem videe. Poanta priče bi bila, nemojte pušiti prije škole naravno. Pišite u komentarima volite li prezentirati u školi pišite svoje vlastite životne priče ili mišljenja na ovu, uglavnom pišite što god jer obožavam čitati vaše komentare. Pozdrav, čuvajte mi se i čujemo se sutra.